Ajde, Mare. Da nas ima na današnjem sastanku sindikalnog komitora i koordinatora štrajka sindikata državnih Hrvatske. Razgovaralo se o postupku, o donošenju odluke, o obavljanju nužnih poslova. Naime, suglasili smo se o tome koji su to po mišljenjima koordinatora i sindikalnog povjerenika nužni poslovi, a kojima se dovodi u pitanje život, zdravlje i sigurnost kućanstva. O tome ćemo detaljnije razgovarati danas sa glavnim državnim odvjetništvom u 14 sati na sastanku, odnosno sutra usuglasiti jednako sa predsjednikom Vrhovnog suda. Dakle, članstvo štrajkaši su raspoloženi s obzirom da do dogovora sa vladom o povećanju plaće još uvijek nije došlo, obustaviti i radu na postupcima. Dakle, vodeći računa da se možda poslovi glavnoj državnoj odvjetnici to dolazi na znanje ili pregovarate o tome? Mi dolazimo kod glavne državne odvjetnice razgovarati o nužnim poslovima, da bismo specificirali nužne poslove. Zbog toga je sazvan današnji sastanak kako bismo od koordinatora i sindikalnog povjerenika sa terena dobili informaciju o tome što je u stvari taj dio. Novci u fondu solidarnosti postoje i isplaćuju se iz fonda bez obzira na ovo izvanredno stanje, ali svakako se trebaju sredstva osigurati i ovako. Kada bi zaustavljeno taj fond? Što? Taj fond, kada bi to njegov osnovan? Fond je osnovan, fond postoji u sindikatu od uvijek, trebamo se samo suglasiti na koji način će se sredstva prikupljati eventualno ako će biti potrebe, odnosno na koji način će se vršiti isplata, jer takav vid fonda solidarnosti kako ga upotrebljavamo u vidu socijalnih, bespovratnih socijalnih pomoći, iz njega smo izdvajali i pomoći u slučaju potresa i sličnih situacija, tako da tu nema problema, to je već koordinirano.